Ovaj virtualni turistički vodič otvara mogućnost razgledavanja grada Bakra interaktivno. Atraktivno se prezentira čitav bakarski prostor, podijeljena naselja, a unutar naseljena znamenitosti, te potencijalni posjetitelj ima priliku osjećati se da je u tom prostoru, može ga pregledavati u svim smjerovima. Ova virtualna šetnja doprinijet će promidžbi i prezentaciji grada Bakra te njegovih naselja, prirodnih i geografskih obilježja, gospodarskih obilježja i sakralne baštine. Virtualna šetnja biti će svakako jedan od dodatnih motiva dolaska u grad Bakar. Ova virtualna šetnja definitivno je jedna novost u našoj ponudi. Uskoro su nam u planu i nove web stranice koje će ova šetnja zasigurno dodatno oplemeniti i omogućiti svim našim potencijalnim posjetiteljima da urone u virtualni svijet i da kroz 86 fotosfera upoznaju skrivene kutke i brojne zanimljivosti na području grada Bakra. Vjerujem da će ova šetnja biti zanimljiva i našim stanovnicima, kao i iseljenicima i brojnim generacijama koje su otišle, kako se ono kaže, trbuhom za kruhom. Ova šetnja je nama od velike važnosti zato što većina kulturno-povijesne baštine i objekata na području grada Bakra za sada je dostupna samo unaprijed najavljenim grupama. Na ovaj način će i pojedinci moći prošetati i zaviriti u brojne crkve i razne kulturno-povijesne građevine i vidjeti evo svu tu bogatu baštinu koju grad Bakar skriva i možda ih na taj način potaknuti da i osobno dođu posjetiti prelijepi bakarski kraj. Meni je ova virtualna šetnja nekako kruna nakon već 5, 6, 7 godina rada na virtualnim šetnjama. Nekako ovaj trenutak mi je zaista poseban. Radili smo dosta virtualnih šetnji, ali nikad ovako zahtjevnu. Tako da još jednom puno hvala vama, hvala gradu Bakru, gradonačelniku na podršci. Bilo mi je zadovoljstvo raditi, pogotovo zato što je direktorica Sonja znala točno što treba, što je perfekcionista, pa smo to, ja vjerujem, evo razradili zaista da svi oni koji će to gledati uživaju u ovoj virtualnoj šetnji.